Ovo je zemlja dobrih, poštenih i vrijednih ljudi. I baš takve smo okupili u našem timu. Timu koji će da odbrani našu republiku od svih ovih koji je godinama koriste samo za lično bogaćenje i pljačku, dok iz nje tjeraju ono što nam je najvrijednije. Naše ljude, našu mladost. Vrijeme je da narod pobjedi. Izađi i glasaj. 2. oktobra Republika Srpska mora da se brani.